U dječjem vrtiću Videk održana je završna svečanost, posebna prigoda kojoj se djeca i roditelji silno vesele. Odgojitelji možda malo manje, ali to je veliki trud koji oni ulažu u to. Naravno, nije samo njihov, tu je trud djece, a i roditelja. Uz veliku potporu roditelja je sve to napravljeno. Evo, s ponosom ispraćujemo još jednu generaciju, želimo joj puno sreće. Na pozornici su pokazali samo jedan mali dio s kojim ih šaljemo na put, kojim ih šaljemo dalje u život. Posljednji ispraćaj jedne generacije u školu, ali eto i moj nakon, samo da prebrojim koliko, od 87. radim u Maslačku, odnosno sad Videku koji je evo, dio bio Maslačka. Djeca su s veseljem, a možda i pokojom suzom otišla dalje. Međutim, već u jesen dolaze novi naraštaji. Idemo iz početka. Najprije sa velikim suzama, a kasnije sa veseljem. Nažalost, evo, nismo uspjeli smjestiti sve, osobito nedostaje djeca prostora za one najmanje, za djecu u drugoj godini života i trećoj godini života, ali evo, tu je mali Kaj, tu su ostali vrtići, nadamo se da će svako naći svoje mjesto, ali naš osnivač općina se trudi, najavljena je dogradnja koja bi trebala početi. Ravnateljica Rendulić ovakvih ispraćaja nagledala se tijekom 37 godina. Svaki je drugačiji, evo i ovaj je isto drugačiji, jer su i suvremena tehnika, vidjeli ste i sami uvijek, a i ovaj prostor je, dvorane postaje sve ljepši, ja mislim, zahvaljujući vama. Lijepo je uređen i tehnika je izvrsna i to nam je omogućilo da i program bude jako kvalitetan.